Poštovane kolegice i kolege, ministre. Javno zdravstvo veliko je bogatstvo kojega Hrvatska ima i oni ljudi koji nisu upoznali društva u kojima ne postoji javno zdravstveni sustav teško da će razumjeti zašto stalno ponavljam da pitanje očuvanja javnog zdravstva je od posebnog interesa u Republici Hrvatskoj. Kao svugdje pa tako i u Hrvatskoj. Postoje i postojat će nasrtaji na javno zdravstveni sustav bilo kroz zahtjeve za privatizaciju ili druge oblike. Primjer kojim je Hrvatska dokazala da ne razumije sve segmente značaja javno zdravstvenog sustava i javnog zdravstva je i primjer ponašanje vlasti oko Imunološkog zavoda. Jer se to tretira isključivo kao gospodarsko pitanje, a ne i javno zdravstveno pitanje. Meni je žao što ministar zdravstva se po toj temi nikad nije oglasio. Ko da se radi u proizvodnji cipela, a ne nečega što se proizvodi i sirovine u Hrvatskoj za javno zdravstvo u Republici Hrvatskoj. Drugo što mi je žao, što prije rasprave o ovom dokumentu ministar zdravstva nije omogućio da raspravljamo o prijedlogu zaključaka Kluba Hrvatskih laburista o učincima zakona o sanaciji ustanova. Onaj poseban zakon kojega smo donijeli da bi sanirali zdravstvene ustanove. Meni je žao, ministre, što prije toga o tome nismo raspravljali, jer da jesmo, možda neke tvrdnije dileme ili strahove ne bi izražavali kod ovog dokumenta, ali iz odgovora na zastupničko pitanje koje ste mi dali, 2013. i 2014. uspjelo se sanirati 3 milijarde 257 milijuna kuna dugova iz ranijih godina, 13., 14., 12., 11. S 30.10. prošle godine ostalo je još 1 milijardu 531 milijun kuna nesaniranih. Od toga, dakle od 1,5 milijarde, 1,52 milijarda otpada na kliničke bolničke centre i kliničke bolnice. Iz strukture saniranog vidljivo je da su KBC-i imali 1,345 milijardu sanacija, županijske bolnice 1,200 milijardu, specijalne bolnice 45 i čak i dva doma zdravlja su uspjela ući u gubitak, Gospić i Petrinja. Kako su to uspjeli, nikad nije bilo naprosto jasno. I to je, vidite, kad preskačemo redoslijed odlučivanja o zdravstvenom sustavu, pa sad raspravljamo o planu, a ne znamo efekte onoga što je bilo ovdje napravljeno. Čuo sam i pitanje zašto troškovi zdravstva u Hrvatskoj rastu. Nek mi netko objasni, reče jedan, pa čak i vaš kolega iz Vlade. Produljenje životne dobi, starenje stanovništva, razvoj dijagnostike kako opreme tako i dijagnostičkih postupaka, povećanje broja kroničnih bolesti, izuzetno razvoj terapije i terapijskih postupaka, ali i farmaceutska industrija koja u velikoj mjeri utječe najčešće negativno na povećanje troškova zdravstvenog sustava. I troškovi zdravstva će i dalje rasti. Ministre, smanjenjem sredstava nikad se neće uspjeti čuvati javno zdravstveni sustav, jer će zdravstveni sustav biti sve skuplji i sve skuplji, a nikad jeftiniji. I to su činjenice. Problem Hrvatske je što Hrvatska nije razvila zdravstveni menadžment, upravljanje zdravstvenim sustavom i ustanovama, i sustavom i ustanovama. I time se ozbiljno nikad nismo bavili. Javno zdravstvo, po našem sudu, jedino je jamstvo da zdravlje ne bude privilegija samo bogatih, nego svih građana ove zemlje. I u tom kontekstu, s tim početcima sam proučavao ovaj dokument. Nacionalni plan razvoja 2014-2016. Ministre, molim vas, dajte amandman da je to 2015-2016. Pa ne možemo u veljači 2015. usvajati dokument koji se odnosi na 2014. Neozbiljno je to. Smijat će nam se ljudi. To ste morali promijeniti u studenom kad ste dokument slali u Sabor. Ali možete i sad to učiniti. Zamislite si povijest, u veljači 2015. su usvojili dokument razvoja zdravstvenih ustanova 2014-2016. Drugo, u zadnjoj godini mandata, da li je dobro
da ministar zdravlja u zadnjoj godini mandata ovakav dokument Parlamentu predlaže. Vaš prethodnik je imao drugačiju viziju u svojem master planu. Dakle, u istom sastavu Vlade dva različita pristupa. Ovaj dokument bi trebao biti dugoročniji od toga. Zato ubuduće takvi dokumenti na početku mandata. Sljedeće pitanje koje mi se nametnulo, da li ovaj dokument treba uopće raspravljati i usvajati Sabor? Ja mislim da ne. On je provediv pod ostvarenju jednog jedinog uvjeta. Sve bolnice u Hrvatskoj su državno vlasništvo. Onda da. A to ću kasnije dokazati i citiranjem dijelova ovog dokumenta. Ne možete ovaj dokument provesti ako ne ukinete lažnu decentralizaciju bolnica, koje su tobože u županijskom vlasništvu. Drugo, neprovediv je ili ne možemo ili ne trebamo o njemu raspravljati jer o novcu gotovo da prozborili niste u njegovoj realizaciji. Nema ništa o odgovornosti zdravstvenog sustava, ustanova za pogreške koje se događaju. A mi smo rijetka država u Europi koja formalno se ponaša kao da pogreške u zdravstvenom sustavu i liječničkih pogrešaka nema. To je siva zona. Sigurnost pacijenata i pružanje bolje zdravstvene zaštite, kako tvrdite, je direktno vezano na i ovu temu. Hrvatskoj nema pogrešaka liječenja. Tako ispada iz prakse i rasprave o tome. Za izradu ovog dokumenta plaćeni su inokonzultanti i onog prije. Da li će i za provedbu trebati inozemni konzultanti da nas uče kako ga provesti? Nažalost, moram reći da ste uzeli posrednike i konzultante za uvođenje jedinstvenog osiguravajućeg sustava za bolničke ustanove. Ja ne razumijem kako pokraj toliko ljudi i u ministarstvu i Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje morate koristiti pa i hrvatske pameti ako hoćete strane konzultante. Ja bih ovaj dokument pravim nazivom nazvao ovako: fleksibilni plan funkcionalne suradnje bolnica. Ili riječ fleksibilno i funkcionalno. Otprilike svaka deseta riječ koja se u ovom dokumentu koristi. I vaš je koncept, ja ga prihvaćam, da se ide na fleksibilno spajanje ili suradnju zdravstvenih ustanova. Ali onda to tako i nazovimo. Fleksibilni plan suradnje bolničkih ustanova. I drugi razlog zašto ga do kraja ne mogu pohvaliti, podržati i reći da je trebao biti u Sabor, jer je sve operativno, sadržajno i bitno zapravo će biti u nacionalnom registru pružatelja zdravstvenih usluga. Naročito kriteriji za sklapanje ugovora od broja postelja pa nadalje. A taj dokument neće biti ovdje u Saboru. Dakle, tek tada će se vidjeti punina sadržaja, ciljeva i svrha koje se žele postići ovim dokumentom. Četiri regije, središnja i sjeverna, ne sjeveroistočna regija, ministre, istočna, južna i zapadna. I sad je, kaže, cilj povećivanje KBC-a, kliničkih bolničkih centara, kliničkih bolnica, kao krovnih institucija regija sa bolnicama druge, treće i četvrte razine. U čemu je do sad bio problem? Ko je opstruirao to funkcionalno povezivanje i suradnje? Bolnice treće i četvrte razine ili nacionalna razina? Gdje lomim u koplja? Nisam našao odgovor. Gdje su otpori zbog kojih ovaj dokument treba da do toga dođe? Prva razina, prva kategorija nacionalne bolnice, KBC, kliničke bolnice, kliničke ustanove, 2-3. Druga kategorija županijske bolnice regionalne razine i to Sveti Duh, Slavonski Brod, Zadar, Dubrovnik, Pula, Varaždin, a sve ostale županijske bolnice, treća kategorija bolnica i četvrta kategorija su lokalne bolnice. I sada vam sam rekao da ovo ne možete provesti bez podržavljenja bolnica, strana 30, provedba nacionalnog programa, citiram: tko provodi nacionalni program? Uprave bolnica, Ministarstvo zdravlja, HZZO i ostale zainteresirane strane poput stručnih društva, udruga pacijenata, strukovnih komora. Gdje su županije kao osnivači, vlasnici bolnica? Oni su izuzeti iz provedbe ovog nacionalnog programa. Dakle, ovdje fali, dopunite,
županijske bolnice će se podržaviti. I ukidamo lažnu decentralizaciju kod bolničkog sustava. Ona je lažna po tome jer kvotu novaca određuje HZZO, država. Košaricu prava HZZO kroz pravilnike. Materijalne rasude za zaposlene država kroz kolektivne ugovore. A županija je tobože morala upravljati županijskim bolnicama i bila kriva za njihove gubitke. Prekinimo tu agoniju. Onda ovaj dokumenat ima smisla jer će se znati da država stoji i u provedbi i upravljanju. Moram još samo na jednu bitnu stvar zbog vremena. Ciljevi i mjere nacionalnog plana, poglavlje 6. Kojim će se mjerama on ostvariti? Citiram, smanjenje akutnih stacionarnih kapaciteta, povećanje kapaciteta i broja usluga dnevne bolnice, integriranje i opremanje hitnih bolničkih prijema i ustrojenih jedinica, povećanje kapaciteta za produljeno i dugotrajno liječenje, povećanje kapaciteta za palijativno liječenje. Hospiciji, je li tako ministre? Povećanje kapaciteta za hospicije. Koliko hospicija imamo? Koliko kapaciteta u hospicijama u Hrvatskoj imamo? Sve ovo, povećanje, integriranje zahtjeva novac. U proračunu za 2015. za provedbu ovih mjera koliko novaca osigurano? Nisam našao stavku. Možda sam, eto, nespretan pa nisam našao. Imate prilike ministre za 2015. i projekciji za 2016. Samo za ove dijelove koje sam pročitao mjera koliko je novaca osigurano. Ja nisam našao. Ali pozdravljam te mjere. One su očito nužne i potrebne. E sada, da li ćemo samom činjenicom da sve što je profitabilnije, a doći ćemo do toga, selimo u KBC-e i KB-e, a ne i bolnice druge i treće razine, tu sad počinje dilema, a dok ne vidimo operativne provedbe dokumente, mogu vam reći da ste u pravu. Zašto? Dvije druge mjere. Unapređenje sustava bolničkog financiranja na način da cijena zdravstvenih usluga održava realnu cijenu usluga. Dakle, dolazimo do sustava kada će se cijena usluge utvrditi jedinstveno. I drugo, plaćanje bolnicama ne putem definiranih limita, hvala Bože, koliko? 1996. 1.7. je ovaj nesretni sustav limita uveden. Odmah poslije rata. Sad smo u 2015. i konačno je netko došao pameti. Da sustav financiranja bolnica mjesečnim limitima, podvala, krađa novaca, smanjenje prava bolesnika, osiguranika i uništavanje često kvalitetnih liječnika koji su odlazili jer nisu mogli funkcionirati u takvom sustavu. Međutim, ministre, isključivo po ispostavljenom računu za izvršenu ugovorenu uslugu. I tu sad počinje. Ugovorena usluga po bolnicama, po kojim kriterijima? Onak kak je bilo prije u HZZO, ja tebi, ti meni, daj to je naš. Kriteriji ugovaranja tih usluga, kategorizacija bolnica i cilj, odnosno problem koji se tu javlja. Što je više usluga po unaprijed poznatoj cijeni, bolnica će imati više novaca, je li tako? A s druge strane, ako su cijene realne, ako će cijene biti nerealne, imat će više gubitaka, a ne više prihoda. Ali s druge strane, sada dolazimo do toga što ga ovdje nema, upravo ta kategorizacija koja će bolnica što moći ugovoriti. Da bi vidjeli da li je ona u tom dijelu profitabilna. I zato pridružujem se prijedlogu kolege Milinovića, rijetko se slažem s njim, ovaj put se slažemo. Da, tjedan dana time outa, da ovdje mi ne pišemo amandmane i ne šaljemo svoje amandmane, jer ćemo sigurno negdje pogrešiti i pokvariti, pokušajte popravke koje ste čuli napraviti, jer želite potporu sviju.
To je jedini način. Hvala.